Čapljeni, sve naše susjedne općine i gradovi također imaju ovaj problem i svi moramo zajednički krenuti. Upravo je to bila ideja koja je potrebna za Čapljeni da organiziramo ovu konferenciju gdje ćemo kroz one liste saznati na koji način se danas na modern i pametan način zbrinjava otpad, koje su to ekološki prihvatljive metode zbrinjavanja otpada i naravno što je također važno, jedan panel će biti na temu kako sve to isfinancirati. Naravno sve to košta. Vjerujem da ćemo danas dobiti značajne zaključke koji će nam biti u dokazu u budućnosti koji bude ići što je sve potrebno uraditi da bi imali naše deponije koje su ekološko prihvatljive, a istovremeno da od takvih rješenja dobijemo nekako dobit prije svega u vidu energije. Evo, otpad nije problem samo Čapljine, Hercegovine, Bosne i Hercegovine, regije, nego je to najveći okolišni izazov današnjice. Danas je otpad postao sastavnica ili komponenta okoliša, toliko ga ima u svijetu i upravo zbog toga dolazi do iscrpljivanja, smanjenje uporabljivosti resursa i otpad je na neki način i tema, središnja tema strateškog pravca razvoja gospodarstva 21. stoljeća, tako zvane cirkularne ekonomije, i upravo taj koncept je na neki način koncept koji je alternativa ovom ustaljenom linearnom sustavu gospodarenja koji se bazira na načelu uzmi, proizvedi i odbaci, što uistinu generira ogromnu količinu otpada, sve više i više. Što je zemlja razvijenija, to više se proizvodi otpada, a s druge strane dolazi do iscrpljivanja resursa i kaže to je problem suvremenog svijeta. Čovjek je jedino biće koje proizvodi otpad. Svi drugi živi biće, samo čovjek proizvodi otpad i on treba naći najbolje modele gospodarenja, upravljanja otpadom sukladno svojim financijskim i drugim mogućnostima. Mi smo se opredijelili u Bosni i Hercegovini kroz strategiju upravljanja čvrstim otpadom za koncept mehaničko-biološkog tretmana otpada, izgradnje sanitarnih deponija, centara gospodarenja otpadom. Do sad je izgrađen u određenoj fazi 7 takvih centara, a predviđeno je 16 takvih centara na regionalnom principu kao načelu gospodarenja otpadom, da se općine, pojedine županije ili više županije udružuju regije, konkretno u slučaju Hercegovine, za cijelu Hercegovinu dovoljna jedan centar ili jedna velika regionalna sanitarna deponija, a mogu biti i preko entitetske, znači više općina iz oba entiteta. Prema tome, ne treba ići u pravcu rješavanja problema na lokalnoj razini, nego upravo poštujući ono načelo gospodarenja otpadom koje je naznačeno i europskim propisima i našem zakonodavstvu, a to je regionalni koncept, regionalni princip na razini regije. To su dva načela, načelo blizine i regionalnog pristupa su temeljna načela gospodarenja otpadom. Ne voziti otpad iz širokog u Zenicu, nego se unutar svoje regije moraju naći rješenja i zato se kažem grade regionalni centri gospodarenja otpadom i oni predviđaju i sanaciju postojećih općinskih, lokalnih, bilo da su one legalne ili ilegalne deponije, tako da su, kažem, u tom pravcu se zatražiti rješenje za ovaj problem u Čapljini. Očekujemo potporu, danas su tu bili predstavnici Republike Hrvatske, da i oni daju svoj prilog, jer otpad ovako odložen ima utjecaja na sve sastavnice okoliša, i na vodu, i na tlo, i na zrak. Ova deponija je locirana na rijeci Neretvi, a ispod se nalazi delta, tako da očekujemo da će dobiti potporu i susjedne prijateljske Republike Hrvatske. Želim se zahvaliti organizatorima što su napravili vašu konferenciju, dobro upravljanje otpadom,
Članica Hvala, Reša Lani, što bi organizatora pozvala da sudjeluje na ovoj konferenciji i da govorimo o problemu koji zasigurno ukazuje na to da više nećemo se moći ponašati kako smo do sad ponašali, odlagati otpadu, kako razgubimo, tražiti mjesto gdje ćemo odlagati. To mislim da već smo svjesni, trebamo biti svjesni svi da budućnost nije na takav način rješavanje otpada, da je ovaj problem jedna vrijedna velika šansa razvijeti gospodarstvo na tako nešto što trebamo osigurati. Puno pretpostavki, to je prvo prvenstvo mijenjati svijest, ono što gospodin Nevenko govorio, znači trebamo promijeniti pristup za otpadu, da sav otpad nije smeće, da ono može biti i sirovna za mnoge proizvode, druge, a druge strane, moramo isto tako biti svjesni da za nove tehnologije moramo imati značajna sredstva, to zato ne mogu sami, pogotovo ne možemo sami to napraviti, onako kako je sad rešeno da se time bave lokalne samouprave i na ovaj način, znači moramo kompletnu dosadašnju praksu i odnos prema odlaganju otpada promijeniti, a zasigurno to treba i puno sredstava, puno vremena, a i puno napora svih društvenih slojeva koji i od državnih institucija pa do udruženja koji se bavi. Kao što mogu vidjeti danas na konferenciji, predstavljeno je dosta rješenja, praktičnih rješenja, međutim, bitno je da se i akademska zajednica uključi sa svojim znanstvenim istraživačkim radom, jer do sada smo nekako stajali u svim strane, ona je samo s naše strane sučešće u Mostaru, nego cijelo BiH, jer samo simbiozom svih, da kažemo, dijelom naše zajedničko gospodarstvo, vladi sektor, tako da i tako da možemo riješiti ove probleme koji su gorući, ne samo u Mostaru, nego cijelu BiH. Mi smo osnovali međunarodni tehnički hub znanja koji među ostalo zadaću ima da objedinjamo sa sveučilišta u Mostaru sva znanja i potencijale koje imamo sa tog dijela znanja i istraživačkog rada da damo svoje doprinos rješavanju tih problema. Prestižni ljudi iz oblasti gospodarenja otpadom, ljudi iz tehnološka rješenja ponudila su da je zanimljivo su ta rješenja za Evropu i svijet. Osim toga, predstavnici institucija koji mogu pomoći u realizaciji ovakvih projekata koji su potpuno pušteni. Nadam se da će konferencija izvijediti na zaista konkretne zaključke koje će se moći implementirati na području Hercegovine i da ćemo u dobroj vrijeme imati okvir sporazum na razini regije na kojem ćemo dalje raditi, prvo na pripremi projekata, prvenstveno za sanaciju naših i legalnih i nelegalnih odlagališta, kako danas imamo na klasu neadekvatna, a potom iznalaženja pravog rješenja za gospodarenje, uspješno gospodarenje i upravljanje otpadom u regiji. Dobar vam dan, pozdravljam vas ispred Ruby Life Čakovina koja je organizator ove konferencije. Prije svega želim se zahvaliti gradu Čakovini na zaista veliku pomoć pri organizaciji. Gospodin Vidić koji je obično prihvatio ideje konferencije i tako vodili ovu konferenciju na zaista zavidan nivo. Hvala i svim ovim sudionicima, prije svega svim panelistima koji želi da se dovesti kompetentne ljude koji neće premisliti jadu na neku drugu lokaciju, nego naći način na koji ćemo mi lokalno moći naše smeće zbrinuti na ekološki prihvatljiv način. Evo mi spomenu lokaciju da neće drugo biti bitna, jer ako nam sad ne smeta živjeti 300 metara od Ade, uzisati sve to kad se zapali jedno smetište,
naše ljudi su dosta par dana jako loše djeluje na naše zdravlje, gospodin nam će to govori o tome. Tako da mislim da ekološka prihvatljiva rješenja su trebamo mi obično pripremiti. A ja vjerujem da ćemo iznaći ekološke rješenja. Hvala vam, hvala svim medijima koji su uključili na konferenciju. Vjerujem da će vaše izvještavanje podići svijest ljudi za rješenje ovih problema.